jedna majka Hatinca izgubi sina jedinca. Zbog ovog ludog rata, a tek je postao tata. Jedna žalosna sestra tek je postala tetka, izgubi jedinog brata zbog ovog ludog rata. Jedno tek rođeno dijete zauvijek osta bez tate zbog ovog ludog rata i četničke granate. Još jedna mlada majka osuđena je da pati, a svome tek rođenom sinu bit će i otac i mati.